Biste vi danas nazvali, okarakterizirali političko uređenje Rusije? Nominalno riječ je o demokratskoj državi koja stalno održava izbore, predsjedničke, parlamentarne, lokalne. De facto mnogi kažu da je riječ zapravo o autokraciji u kojoj ključnu riječ ima njezin predsjednik Vladimir Putin, a tek onda svi ostali. Kako biste vi to nazvali? Pa složio bih se da je riječ o autokratskoj državi čiji ustav je predsjednički ustav i u okviru tog ustava predsjednik ima jako velike ovlasti koje daleko nadilaze ovlasti parlamenta pa i ovlasti vlade koja u većoj mjeri odgovara predsjedniku negoli parlamentu. Ali kad govorimo o tom ustavu treba reći da je taj ustav predložio predsjednik Jelcin nakon neuspješnog udara protiv njega 1993. godine. Zapravo, nakon Jelcinovog napada na parlament, napada tenkovima, raspustio je parlament, raspisao referendum o novom ustavu i za taj svoj poduhvat imao je izričitu podršku američke administracije. I predsjednik Jelcin je zapravo instalirao ili isposlovao da bude usvojen za taj svoj poduhvat imao je izričitu podršku američke administracije. I predsjednik Jelcin je zapravo instalirao ili isposlovao da bude usvojen taj super predsjednički ustav u skladu s kojim vlada sadašnji predsjednik Putin. Treba reći i to da je Putin još u svom prvom mandatu uveo neke institucije koje ustavom nisu propisane, a to su okruzi u Ruskoj federaciji. Ima ih 8 i on, predsjednik Ruske federacije,